Ajmo onda pogledati gdje to, no? Dakle, evo, prijedlog je da odemo vidjeti ježa. Lokaciju, da izvidimo prije nego što bude akcija, da znamo o čem se radi. I onda poslije toga možda odemo negdje dalje pa se dogovorimo što i kako. A akcija je u koliko sati? U 12. Mislim, u 12 je najavljeno klanje svinje u njihovim prostorijama. A sad, da li su odustali od toga ili ne, to ne znam. Samo da međusobno porazgovaramo, nemate ni ništa. Moto klub iz Varaždinske Toplice je dao javnu objavu na Facebooku da će raditi svinjokolju u 12 sati. Imali smo namjeru spasiti svinju. Tu! No, aha, nije tu moto klub. Imali smo namjeru spasiti svinju, no... Je li to svinja za moto klub? Ne. To nije. Imate vi adresu moto kluba? Dugo ulica 48. Tu je moto klub, o čemu vi pričate, ljudi? Aha, nije tu moto klub. Dajte, molim vas, dajte pokažite papir. Vi imate Dugo ulica 48. Ne, ne, znači vi tvrdite da ova svinja nema veze sa objevom moto kluba? Ne. Kako imamo papir od svinja sa... To mi hranim doma svinja. Da. Ajmo to se doma, obudimo to što... Mi osuđujemo klanje svinje, bez obzira je li to od moto kluba ili nije moto kluba. Osuđujemo taj zločin. Imate vi adresu? Htjeli smo spasiti svinju, ali došli smo prekasno. Najava klanja je bila za 12 sati. Sad ćemo ti samo da reportažu. Mi smo došli u 10, ali evo svinja je već zakona. Dajte moramo se dalje. Ne, nije vaša kuća upitna, nego moto klub traži. Sad ćemo vam to reći. Moto klub vam je tu gore. Eto to. U parku, mi smo dobro parku. Evo to nam je dovoljno. Lavoslava Horvata, mislim da je 8. Aha, to nam je dovoljno. Znači idete tu, kod benzinske gore, sve gore sam. Zašto vi slikate na ovaj klub? Evo, idete do robne kuće, idete ravno kod sportske kladionice, idete ravno, tam se kolo i četiri svinje danas. Ste vi samo da spitam, ste vi svjesni da je to zločin na svinje? Ja koljem za svoje potrebe, znači za svoju obitelj. Htio sam vas pitati, da li ste svjesni da je to živo biće koje je svjesno poput psa inteligencije? Jedeš meso? Ne. Ne. Samo salatu. Ja sam. Pa je salata je vidio, nije. Ja jesam nekad plavu kao... Očekajte, malo, vi ste došli na motoklub? Da, motoklub. Da li je tu motoklub? Ma dobro, da. Prosim. Naišli smo na još... Pa zašto me snimaš? Ne, gledajte, mi smo grupa ljudi koji smatra i tvrdi... Ja sam čul da motoklub radi. Da imaju kovine i da, oni bila i inspekcija i sve mi je bilo. A je? Aha, je dozvoljeno. I to je već gotovo kod njih to sve? Ne, puno. A ne znam. Idite gdje su prostorije kluba. Rekao sam vam gdje su vam prostorije kluba. Idite, moram da vidim. To je adresa. Lavoslava Horvata. To je tu gore, evo, ispod one kuće. Gore vam. Ali vi dolazite u moju kuću. Šta? Da,
jako uznemiravanje. Znači, ljudi moji, podisti. Nije inteligentna. Nisam to pašao. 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 Nisam to Ali nema mi. Nema mi slikati po dvoru, zetim u aparat. Uzmrt veli. Eto, ispostavlja se da smo prekasno došli i da, baš sam tužan zbog toga. Učili smo od neke greške i sad da je čovjek mislim da je tu motoklop bio ili da je tu privatno klan je svinja bio, ne znam, ali apsolutno osobno mislim da je to nebitno. Čin je napravljen, napravili smo svoje i budemo idući put biti pametniji tom smjerom. To je sve. Evo, nažalost, nismo uspjeli doći na vrijeme da pokušamo spasiti jadnu svinju od klanja i ovdje smo također da ljudima ukažemo da bi se trebali jednostavno riješiti loših tradicija i loših običaja i ukazati na to da klanje bilo koje životinje iz razloga koji jednostavno nisu opravdani, niti jedan razlog zapravo nije dovoljno dobar da bi stavili nečiji vrat pod nož. To je jednostavno, kolinje je jedan barbarski običaj koji jednostavno treba ljudi shvatiti da ne smijemo to činiti drugim svjesnim bićima. Dok u isto vrijeme u dvorištu vidimo mačke, pse koji su jednako svinju koju kolju, a maze u isto vrijeme drugu životinju, da je to jednostavno paradoks koji trebaju ljudi vidjeti. Evo, nadam se da ćemo drugi put biti uspješni i da će neki ljudi shvatiti našu poruku i promijeniti svoje stalište i vidjeti koliko je ovo zapravo tužan događaj, a ne neki razlog za veselje i okupljanje ljudi. Evo, toliko od mene. Nažalost, nismo uspjeli spasiti svinju. Jako sam tužan zbog toga. Smatram da nije u redu da ljudi ubijaju životinje i bit ću aktivist do kraja svoga života. Samo zato da spasimo što više životinja. Grupa od 8 ljudi je danas došla u Varaždinske Toplice poraditi osvještenju ljudi protiv tradicionalnog klanja, dakle ubojstva životinja. Mi smo na to zakasnili, nažalost. Dakle, svinja je bila već u polovicama rastavljena. Dali smo do znanja ukućanima da nije dobar taj čin, da smo za oslobođenje životinja, da smo protiv ubojstva svih životinja. I to je to, idući puta ćemo se organizirati bolje, doći na vrijeme, dakle spavat, odnosno dežurstvo noćno uvesti trebamo u naše akcije da bismo postigli cilj još bolji. Ali i ovo nije loše, nisam nezadovoljna. Ubojstvo svinje kojem smo malo prije svjedočili zapravo je samo kap u moru zločina koje rade ljudi drugim životinjama slične tjelesne konstitucije, a i onima koji možda to nisu. To je događaj koji definitivno nije smiješan, a vidjeli smo da se ljudi koji su upravo proveli tu svinjokolju, da su se smijali nama i našoj akciji. To je razlog više da u ovakvim akcijama ustrajemo i da poduzmemo više po tom pitanju, s obzirom da ti ljudi očito nisu svjesni o čemu se radi. Pitali smo ljude jesu li svjesni da je zločin to što rade. Oni su rekli pa ne, mi smo to napravili pištoljem. Mislim da, evo, na primjer, ta izjava dovoljno govori da sa ovim samo moramo nastaviti.
Danas smo svjedočili jednom tragičnom činu. Svinja je zaklana prije nego što smo mi uspjeli doći i spasiti je. Ovo je prva akcija interventnog voda. Molim sve da nam se što većem broju pridruže. Možete se ljutiti kod kuće preko Facebooka na ovakve zločine, ali dok ne ustanemo i aktivno ne budemo počeli sudjelovati u ovakvim akcijama na kojima ćemo ukazivati na pogrešno postupanje prema drugim životinjama, nećemo napraviti velike pomake u svijesti našeg društva. Jasno je da je svinja čak i inteligentnija od psa, jednako svjesna i da može osjećati bol i patnju. Kladim se da bi ljudi koji su ubili ovu svinju reagirali jako burno, puno burnije nego mi sada, da se u dvorištu do njihovog vrši isti zločin nad konjem, psom, delfinom ili mačkom. Ali pošto se ovdje radi o svinji, onda se smješkaju, smatraju da to je nekako obiteljsko okupljanje, tradicija, nešto što je samo za njihovu osobnu upotrebu, to jest prehranu. Osuđujem ovaj čin u potpunosti. Želim da se što prije životinje oslobode na sve tri razine, na fizičkoj razini od lanaca i kaveza, na pravnoj razini da prestane ih zakon promatrati kao stvar, kao vlasništvo i kao resurs, te na onoj trećoj razini da se naše cijelo gospodarstvo i ekonomija prestane temeljiti na iskorištavanju životinja, te da mi prestanemo držati životinje u ovisnosti o nama, to jest da im pomognemo da postanu samostalne i sposobne za slobodan život, te da im vratimo barem dio teritorija koji smo im oteli da bi imale negdje mogućnost živjeti svoj nekakav nesmetani život od nas ljudi. Trebali bi stati na kraj tom različitom tretmanu različitih životinja. Kada neko kolje psa, kada neko kolje mačku, kada neko kolje delfina, tu postoje društvena osjetljivost. Ali kad neko kolje svinju koja ima jednak potencijal, jednake biološke osnove za doživljavanje boli i patnje kao životinje i kao ljudska životinja, kao i čovjek, onda se to nekako zaboravlja. Dakle, taj kapacitet za bol i patnju je onaj koji se računa. Ne samo u trenutku smrti, nego i u trenutku do te smrti. Želim da ljudi prestanu promatrati životinje kao robu, već kao živa bića što ona jesu. A prema živim bićima bi se svi trebali ponašati onako kako želimo da se drugi ponašaju prema nama. To je kod mene.